dan svima, dobrodošli u još jedan novi Recipeci video recept. Ako se do sada još niste pretplatili na Recipeci YouTube kanal, učinite to evo upravo sada. I odmah uključite gumb za sve obavijesti kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o mojim novim video receptima. A sad idemo na posao. Danas radim jedan jako fini čokoladni kolač sa lješnjacima. Kolač koji ima strukturu onako pomalo i kremasto kolača, vidjet ćete kada bude gotovo, a u stvari ne radi se o klasičnoj kremi. Jednostavan je za napraviti i treba će vam samo malo vaše dobre volje i namirnice koje sam ja ovdje već za početak pripremila. Na početku izrade ovog kolača moramo razdvojiti bjelanke i žumanjke, znači radimo jedan biskvit sa lješnjacima, ali da bi biskvit bio što onako papuljastiji i mekši, razdvojit ću bjelanke i žumanjke. Treba nam ukupno 6 jaja, pa evo za početak napravite i vi to. Sada kada smo razdvojili bjelanke i žumanjke, bjelanke ću staviti da se izmiksaju u čvrsti snijeg, a od žumanjaka i svih ovih drugih sastojaka napravit ćemo onu bazu biskvita. Žumanjke za početak miksati sa cijelom količinom šećera i sa jednom vrećicom vanilin šećera. Miksati tako dugo dok ne postanu onako svijetlo žuta masa. A prije svega uključite mikser. Dobro, i sada treba samo nastaviti na izmjence dodavati malo mlijeka, malo brašna, praška za pecivo i mljevene lješnjike. Radimo ovo malo pomalo kako bismo što lakše sve skupa sjedinili. I kako, na primjer, ne bi bilo grudica i biskvitne smjese. Evo ga, ovaj dio je sada gotov i sada još samo moram sjediniti ovu masu sa snijegom od bjelanjaka. Znači, snijeg od bjelanjaka, dodati ovoj masi od žumanjaka i svega ostaloga, otprilike na dva puta jer ćete tako lakše sve skupa promiješati. A ovo radim zato da bi mi biskvit bio što onako pahuljastiji i mekši nakon pečenja. Mogli smo ga ispeći, na primjer, sa cijelim jajima bez ovog razdvajanja, ali nikad, ali baš nikad u biskvitu da ne bude tako fin i pahuljas kao kad razdvojim bjelanke i žumanjke. Bjelanjke, odnosno snijeg od bjelanjaka, ovako nježno i polako spojiti sa ostatkom ove biskvite skinse. Jer jedino tako će ona nakon pečenja biti baš onako fino pahuljasta kako i treba biti. Moramo dobiti ovaj put biskvit koji je onako dosta visok, zato što vidjet ćete poslije na kraju, svakako ostanite do kraja, što ćemo napraviti s tim biskvitom, rezat ćemo ga na pola, pa ćemo jedan dio sjeckati pa zalijevati sa jednom finom kremom od čokolade. Sve ćete to vidjeti ako ostanete s nama. Sada moramo pripremiti lim za pečenje, neka to bude lim srednje veličine, znači otprilike 20 x 36 cm je ovaj moj lim. Vidite i sami da sam ga obložila papirom za pečenje i tako ću jednostavnije istresti biskvit nakon pečenja, jer to ćemo morati napraviti jer ga moramo prerezati na pola. Znači cijelu ovu biskvitnu smjesu sada pažljivo izručiti unutra. Ima je dosta, kao što sam rekla, ovo će biti onako jedan malo deblji biskvit koji ćemo rezati na dva dijela. I sada samo sve skupa poravnati kako bi se ravnomjerno ispeklo. Ako slučajno nemate papir za pečenje, onda samo lim dobro, dobro namastite i premažite, posipajte sa dosta brašna kako vam se biskvit ne bi zalijepio prilikom pečenja. Znači, moguće je i to. Evo, sa papirom za pečenje stvar je puno, puno jednostavnija, barem meni, i to je tako moje iskustvo. Evo ga, sada kada smo poravnali, idemo s njim u pečnicu. Pečnica treba biti zagrijana unaprijed na 180 stupnjeva, biskvit će se peći 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da je gotov kada se potpuno odvoji od rubova ovog lima i kad dobije onako jednu ravnomjernu smečkastu boju od gore. Ali to neće biti problem, a ćete biti s nama i tada pa ćete vidjeti kako izgleda. Evo ga.
biskvice ispekao i sad vidite kako se on lijepo dignuo tijekom pečenja. Popunio je pa skoro cijelu visinu ovog lima. Ostavit ću ga sada ovako u limu da se prohladi jedno 10 minuta. A nakon toga ga idemo iskrenuti, maknuti papir, prerezati i sve one zanimljive stvarčice. A dok se to ne napravi, idemo pripremiti ostatak priljeva koji će nam trebati za drugi dio ovog recepta. Dođite. E sada, moramo pripremiti jedan čokoladni priljev. Kad kažem priljev, doslovno je priljev jer će biti jako tekuće. Znači, za to nam treba pola litre mlijeka, koje ću izliti odmah u ovu posudu. Odmah u mlijeko dodat ću šećer. Dodat ću čokoladu, znači istrganu na manje komadiće. Dodat ću maslac, evo ga, 150 grama. Sve sastojke ću vam napisati dolje u opisu videa, kako sam rekla. I sada moram sačekati da se ovo sve skupa otopi, da postane onako jednolična smeđa masa. Znači, na tihoj vatrici ovo radite, ako budete prenaglo, čokolada voda se uhvatiti dolje i zagoriti. Znači, malo po malo, tu i tamo promješajte. I sada kada se sve evo ovako lijepo spojilo, idemo baciti unutra ljevine lješnjake. Znači 100 grama lješnjaka i lijepo sve izmiješati. I sada to sve skupa možemo ugasiti sa vatre. Tako. A mi idemo pripremiti biskvit za rezanje. Vidjet ćete zašto. Idemo sad opet tamo. Da vidimo, kolač se sad lijepo prohladio. Idem ga, znači s obzirom da sam ga pekla na papiru za pečenje, znači budite oprezni kad odvajate papir, ne povlačiti naglo kako se ne bi sa papirom povukao i dio biskvita. Znači prvo ovako ove rubove polako odlijepiti. To. I sada ga moramo skroz preokrenuti kako bi mogli maknuti sa dna papir. Znači najbolje evo na nekakvoj daski, s obzirom da se biskvit još nije do kraja ohladio. Znači samo ovako pažljivi budite, nikako nagli pokreti kako da se ne bi sve skupa strgalo. Sada ću ga ovako ostaviti da se prohladi još 10 minuta prije nego što ga preokrenem i izrežem. Vidjet ćete zašto. Evo ga, idemo dalje. Sada kada se biskvit malo prohladio i dalje on još nije potpuno hladan, ali možemo raditi s njim. Treba vam jedan veliki nož kako bismo prerezali biskvit na dva potpuno ista dijela. Znači nož oštrica bi trebala biti dovoljno velika, odnosno dugačka, da možete proći kroz cijelu ovako širinu ovog biskvita. Ali ako nemate tako veliki nož, ćete morati sa nekoliko strana to raditi. Znači jednostavnije je da je oštrica što duža. I biskvit se najlakše može prerezati na pola ako radite sa zupčastim nožem. Znači najmanje će se biskvit ovako izmrviti. Znači budite samo oprezni da prerežete na dva jednaka dijela, znači da vam ovaj nož ne ode malo na koso, preduboko. Tako. Znači jedan od načina kako bi se ovaj biskvit još mogli prerezati, ako slučajno nemate nikakav ovakav nož, je konac. Znači, dovoljno dugačak konac koji onda samo treba malo po malo provlačiti kroz biskvit pa na taj način prerezati. Evo, da vidimo šta smo napravili. Znači, gornji dio biskvita ide ovdje, a donji dio vraćamo u ovaj lim u kojem se biskvit pekao. Znači, samo ću kako oprezno prebaciti. I sada, kako bi kolač bio još sočniji, malo ću ovaj biskvit preliti sa mlijekom. Znači u ovom koraku možete opcionalno poškropiti biskvit, možda sa rumom ako volite onako alkoholni okus kolača ili ne znam, sa
Možete sa kavom, sa nesicom ili sa baš ono skroz crnom kavom, kako hoćete. I u ovisnosti od toga čim ovaj biskvit natopite, takav će vam biti okus. Može to biti i čokoladno mlijeko, znači baš je bolje ovo. Nećemo prejako, jer opet ne želim da bude baš ono jako gnjecavo. Znači to vam je otprilike 100 ml mlijeka ili bilo koje druge tekućine. Tako, biskvit ćemo odložiti na stranu, a mi se bacamo na uništavanje ovog gornjeg sloja biskvita. Kad kažemo uništavanje, mislim na doslovno uništavanje, odnosno rezanje i mrvljenje ovog biskvita. Znači, srezat ću ga na nekakve komadiće, na nekakve kvadratne oblike. U pravilu bi se ovo moglo napraviti i rukama i izmrviti, ali evo, ja više volim ovako. To. Znači, da vi znate kako ovo dobro miriši, ja mislim, značete, ćete ovo uskoro napraviti. Miriše odlično po lješnjacima, ne sad samo zato što su to lješnjaci, nego zato što sam koristila lješnjake koje sam prethodno ispržila. Znači, totalno druga stvar, kada se lješnjaci isprže prethodno, pa se onda sa njih skine ona opna, pa se onda sami ljudi koriste u slasticama. Puno bolji i intenzivniji okus, pokušajte ako niste probali. Lješnjake vam je najlakše ispržiti u pečnici na koju jako zagrijete, znači na minimalno 220 stupnjeva. I ako imate samo gornji grijač u pečnici, tim bolje. I rasprostrate lješnjake preko velikog lima, preko papira za pečenje i pogurate u takvu vruću pečnicu. Dovoljno im je doslovno par minuta, minuta dvije, da oni počnu onako puckati, pržiti se i onda će sva ova ljuskica s njih bez problema nakon toga otići dolje, a vi ćete dobiti prekrasan okus lješnjaka. No, ajmo se mi vratiti kolaču od lješnjaka. Kockice biskvita, vidite da sam ih napravila. Sada ću pomiješati sa ovim preljevom koji smo malo prije skuhali. Evo ga. Evo vidite da je preljev se nije ohladio, ali nema veze. Znači, kockice biskvita jednostavno ovako pobacati u ovu tekuću smjesu od čokolade, od još lješnjaka i od šećera i mlijeka. Znači, razvojite kockice ako su slučajno ovako ostale zalijepljene. To. Uništite ga do kraja. To. I sada sve skupa promiješati. Znači, bez obzira kakve ste veličine sad ove kockice rezali, vidite i sami da to sad u ovom koraku apsolutno nema veze, jer sve skupa miješamo i u biti radimo tu jednu finu tekuću kremu od tog biskvita. Biskvit će lijepo upiti sve ove prefine okuse i to će vam biti savršeni gornji dio našeg kolača. Znači, dobro izmiješajte. I ono što ćemo sad napraviti, ostavit ćemo da se ovo prohladi ne više od 10 minuta. Znači, moramo ga prohladiti da bi biskvit upio svu ovu tekuću kremu i onda tek idemo s njim na kolač. Znači, 10 minuta stajanja i idemo dalje u obradu kolača. Dobro, evo ga. Sada kada se cijeli ovaj ovdje kompleksni dio kolača malo rashladio, idem ga staviti preko ovog donjeg dijela. Znači, lijepo ga ovako rasporediti. I sad, s obzirom da je ovo sve skupa još uvijek toplo i prilično mokro, to ću vam još dodatno onako namočiti i omekšati ovaj donji biskvitni dio. I sjetite se, znači, na početku da sam rekla da radimo jedan kolač koji u stvari jeste kremasti, ali ovo nije ni malo tipična krema. E pa, evo, ovo je ta netipična krema. Znači, krema od jednog dijela biskvita, lješnjaka, čokolade i mlijeka. Znači, fenomenalna stvar. Nekako su mi najdražije upravo ovakvi kolači kada uspijem zmučkati od običnog biskvita, od samo tih nekoliko sastojaka, nešto što izgleda puno kompleksnije, kao evo, kolač sa kremom koja se nije morala ništa posebno kuhati. Znači, sada ovo sve ovako poravnuti koliko se može poravnuti, prilično je to ovako robustna masa na prvu, ali
Tako. I sada odmah idemo sa čokoladnom glazurom. Kao da nije dosta čokolade, ali nije. Čokolade nikad nije previše. Glazuru sam napravila tako što sam utopila 100 g čokolade sa 50 g maslaca i 4 žlice suncokretovog ulja. Znači, možete to napraviti u malom lončiću na tihoj vatrici ili možete sve skupa u mikrovalnoj zagrijavati pa evo napraviti ovakvu glazuru. I sada sa tom glazurom ovako, znači, sve preliti preko ove površine. S obzirom da ništa od svega ovoga nije rashlađeno, nema veze, hladit će se sve skupa. A ako ste totalno nestrpljivi, evo onda uopće nećete čekati da se ohladi, nego ćete namaliti na kolač odmah. Bit će vam toliko mekano da ga nećete moći rezati ako ne budete čekali da se ohladi. Pa ćete ga možda jesti i žlicom, ali gle, razumijem vas, mi smo to napravili nekoliko puta i nismo mogli čekati da se rashladi. Znači, polako ovo sve ovako zaravnati. Čokoladni ovaj preljev, odnosno glazuru. A možete i ostaviti, evo ovako da bude. Znači, možete prošarati sa glazurom od gore. Znači, nekoliko različitih opcija. Ako imate neku svoju glazuru koju volite staviti gore, možda sa slatkim vrhnjem, napraviti kakav ganaš, ma možete i to. Znači, sve su opcije dozvoljene u ovom evo završnom koraku. Ljudi, pri samom smo kraju ovog videa. Ja se nadam da vam nije bilo predugo zagledati, da sam bila dovoljno jasna oko tih nekih koraka izrade. I da ćete se okušati u izradi ovog kolača što prije. Stvarno bih voljela da mi komentirate kako ste zadovoljni, da li ste ga napravili, da li ste možda nešto promijenili. I za danas bi to bilo to. Još jedan put sve skupa pozivam da se pretplatite na Recipeci YouTube kanal, apsolutno je besplatno, znači pretplatite se, uključite odmah ono malo zvono za obavijesti, tako ćete uvijek na vrijeme dobiti obavijest o svakom novom video receptu. Mi se vidimo neki sljedeći put. Bog svima.